situacije u situaciju. Samo prilagodi tu i tamo palje. Mislim da se moramo vidjeti. Prije otprilike 3 mjeseca obilježili smo početak radova na izgradnji prometnice koja obuhvaća izgradnju novog mosta preko rijeke Odre u Sisku. Vrijednost ovih radova je otprilike oko 65 milijuna kuna, izvode se u 4 faze, a ova prometnica bit će u dužini od otprilike 3200 metara, protezat će se od Inine benzinske na Zagrebačkoj ulici pa do čvora Sisak. Obuhvatit će izgradnju prometnice u dužini od otprilike 500 metara s 4 trake, isto tako novi most preko rijeke Odre s 4 trake, dužine otprilike oko 90 metara.